dragi gledatelji, u ovom proljetnom sunčanom okruženju dobrodošli u emisiju Izlet Ekspres. Emisiju u kojoj vas svaki tjedan vodimo na niz gastronomskih, kulturnih, ali i turističkih manifestacija. Ni ovoga puta nije izostalo mnoštvo zanimljivih priča s manifestacija, kao ni najava za događaje koje možete posjetiti. Donosimo vam zanimljivu atmosferu manifestacija, stoga ostanite s nama u sljedećim minutama i pogledajte što smo vam pripremili. Kajakaši u Sisku pokazali svoje sportsko umijeće. Svečano obilježeni dani oca poznate knjige Zviždog Zbukovca. Za sve ljubitelje limene glazbe, puhači stižu u Zaprešić. Od posljednjeg izdanja Izlet Ekspresa održane su brojne manifestacije. Možda ste neke događaje posjetili, a one koje niste, pogledajte u našoj rubrici Dogodilo se. Smotra tamburaških sastava i orkestara Krapinsko-zagorske županije održala se već treći puta za redom u Loboru. Ove godine Kut Lobor proslavlja 45. godišnjicu postojanja neprekidnog djelovanja od 1973. godine. Zajednica amaterskih kulturno-umjetničkih udruga Krapinsko-zagorske županije je nositelj organizacije ovog događanja. Ova smotra, 22. po redu, je izuzetno brojna sa samim izvođačima, nego 11 orkestara koji će se uključiti u prosudbeni postupak i 12. orkestar koji je došao kao gost, a to je tamburaški orkestar Policijske akademije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Hrvatske. Ova smotra bila je natjecateljskog karaktera i gledalo se na dosta pojedinosti jer je sama glazba prilično ujednačena. Tambura toliko ide napred, da sad moram priznati da te koncert teško poloviti sve kaj se događa na polju tambure, jer hvala Bogu tambura je zaplovila onako širokim morem. Što se tiče samih instrumenata, koji vam je najdraži, pretpostavljam da sve svirate? Pa gledajte, meni osobno ako najdraži to je berda ili bas, jer sam počeo i završio karijeru nekako na basu, prošao sam sve tambure u orkestru, međutim završio sam na berdi i kontrabasu. To je moja ljubav jer relativno jednostavno, nemaš puno tonova za svirat, a to je stup orkestra. Znači osjećaš se jako važan, a nemaš baš ono, ajmo reći, previše posla koji naprijed jer moraju fest vežbati svakodnevno, tako reći. Ne? Na današnjoj smotri na što ćete posebno obraćati pozornost kod orkestara? A gledajte, nemam u stvari šta posebno obraćati pozornost, zato jer manje više sve poznam već nekoliko godina, ne znam ja koliko dolazim i uvijek sam selektor njima na tim. A ove godine se dešava to da je stvarno se javilo puno, imamo 11 orkestara i sastava, mislim, a to je lijepa brojka za razliku recimo grada Zagreba gdje bude jedan ili Zagrebačke županije, ne znam, možda 3-4 i tako. A ova Krapinsko-zagorska je stvarno ima sjajne orkestre, sjajne sastave i ljude koji, rekao bi, čak obožavaju tambor, jer drže se nje i to klinaca imate mladih, starih i srednjih i svi vole tamburu i ja volim doći zato tu k njima. Da, zapravo Hrvatsko Zagorje je poznato po tome da s jedne strane se jako obožava tambura, s druge strane je ona muzika koja se izvodi na takozvanoj limenoj glazbi, odnosno alpski štih jedan. Je, to je u tradiciji, međutim tambura je, gledajte, hrvatsko nacionalni instrument i on je, hvala Bogu, preplavio Hrvatsku, naročito poslije rata ovog domovinskog. Tambura je konačno sjela na svoje mjesto, tako i u Zagorju, u Međimurju, hoćete u svim regijama, nešto manje u Dalmaciji, što mi je žao, nekad je bila tambura i u Dalmaciji dosta popularna, sad je mandolina to preuzela, a dobro, to je njihov izbor. Tambura napreduje, a ne treba zapustiti i te baš tradicijske limene. Već drugu godinu za redom Sisački kajak kanu klub Odra domaćin je državnog prvenstva u maratonu kajaka i kanua na mirnim vodama.
Idealno vrijeme, visoka ali mirna kupa bila je izvrsno mjesto za održavanje ovog državnog natjecanja. Ovo je nama 15. natjecanje inače u 20 godina, ali ovo je drugo državno prvenstvo u maratonu u Sisku. Prošle godine je bilo prvo, bilo je odlično, bilo nam je lošije vrijeme, ove godine je drugo, ali evo vrijeme je fantastično. Na 15 km dugom maratonu uz Hrvatske nastupili su i najbolji kajakaši iz Slovenije. Došlo nam je 12 klubova, dva su kluba iz Slovenije, 10 iz Hrvatske. Zašto iz Slovenije, iako je ovo državno prvenstvo? Zato što je u 7. mjesecu evropsko prvenstvo u maratonu u Metkoviću. I njima će to biti izborna utrka danas ova u Sisku, bit će izborna utrka za reprezentaciju koja će nastupiti u Metkoviću u 7. mjesecu. Izborna je ovo utrka i za hrvatske kajakaše. Ovo je danas jedna disciplina od mnogih disciplina u kajaku, maraton. Maraton nije možda toliko zastupljen, nije olimpijska disciplina, ali mirna voda i slalom su vrlo interesantne discipline i tu ima dosta interesa. Imamo ukupno u svim našim disciplinama imamo nekih 27 klubova koji se natječu u svim tim kategorijama i imamo negdje oko 1400 registriranih sportaša. Dakle, zanimanje je dosta dobro. Ovo je sport gdje je samo interes bavi se sportom, postaje dobre rezultate, družit se i biti aktivan. Ovo natjecanje znači sve za naš klub. Dakle, to je za nas produljenje života na neki način, jer znate i sami da se u Sisku vrlo malo manifestacija na ovakvom nivou održava, a organizira državno prvenstvo Hrvatske u maratonu, u kajakanu na mirnim vodama je velika čast. Značaj natjecanja prepoznali su i u Sisačko-moslavačkoj županiji. Mi prošle olimpijske igre prvi put u ovom našem vremenu nismo imali svog predstavnika na olimpijskim igrama. Međutim, sad imamo nekoliko mladih sportaša, kao što je Antun Novaković u mirnoj vodi, Ana Govorčinović također u mirnoj vodi. Oni su vrlo dobri, oni su u vrhu evropske, juniorske, mlađe, seniorske konkurencije. Nadamo se da će se uspjeti plasirati na olimpijske igre i da će to značiti u buduće našim sportašima, odnosno našim mladim ljudima koji će se htjeti baviti ovim sportom, poticaj da baš uđu u ovaj sport i da se oni bave, da jednog dana vide sebe negdje tamo. Grad Sisak je grad na tri rijeke. Često govorimo o tome da naše vene zelene nisu dovoljno iskorištene. Ovo natjecanje je prilika da Sišanke, Sišane izađu na ulicu i da vide najbolje kajakaše i kanuiste u Republici Hrvatskoj uz naše goste iz Slovenije na rijeci Kupi. Vidimo i da je plovni potencijal rijeke Kupe u ovom dijelu grada dobro iskorišten, s obzirom da malo više uzvodno vidimo i kruzer koji je pristao ovdje u Sisku. Ovo izborno natjecanje za sastav reprezentacija i Hrvatske i Slovenije za europsko prvenstvo u kajak kanu maratonu Metković 2018. ujedno je i posljednja maratonska utrka i svojevrsni test prije samog prvenstva. Uz treću manifestaciju Milčecovi dani prigodno je obilježena četvrta godišnjica smrti ovog poznatog pisca iz zagrebačkog kroničara, i to u parku kod Trešnjevačkog trga koji ponosno nosi njegovo ime. Ovoj svečanosti i odavanju počasti piscu, kojeg se rado prisjećaju sve generacije, prisustvovali su njegova rodbina i prijatelji, ali i prvi čovjek Zagreba. Zvonimir Milčec bio je književnik i novinar, čiji je cjelokupni rad vezan uz njegov rodni grad Zagreb. Generacije čitatelja pamte ga po knjizi za djecu Zviždog Zbukovca, koja je postala i sinonim za autora samog. Kći Ana Milčec organizirala je Milčecove dane u Trešnjevačkom parku, koji ime nosi po njenom ocu. Manifestacija ima humanitarni karakter. Za potrebitu djecu održane su radionice biciklizma te besplatna predstava Zviždog Zbukovca. Okupili smo se ovdje na trećim Milčecovim danima, obilježavamo obljetnicu smrti mog tate. Međutim, pošto ja nisam htjela da to bude nešto tužno, a i on je cijeli život govorio da ne bude nikad umro, onda smo mi to htjeli napraviti malo veselije. I za mene je udruga Sessions, udruga biciklista koji su se pridružili, koji će počasni krug za tatu u parku izvesti, a najavit će ga naš gradonačelnik. Oni su krenuli jučer u 12 sa likovnom radionicom za djecu u našoj kavani u Jurišićevoj. Isto je bila na temu biciklizma.
polaznice naše radionice su već treću godinu djeca iz Malog doma, to je udruga za djecu sa životnim poteškoćama, i danas u 11 sati su u Žar ptici za nagradu dobili predstavu Zvižduk Zbukovca. Gradonačelnik Zagreba zvižduku je signalizirao start počasne biciklističke utrke. Jedan krug oko parka Zvonimira Milčeca. Na koji način surađujete sa udrugom, odnosno obitelji Milčec? Pa oni su nam i izašli u susret sa svojim prostorom za projekcije lokalnih videa koje snimamo svako kao pojedinac i svi zajedno ovdje u Hrvatskoj. Što se tiče BMX-a i mountainbike-a i tako, imamo velike planove za budućnost, pa ćemo vidjeti. Napravit ćemo počasni krug čas Zvonimira Milčeca i nakon toga ćemo malo pokazati zainteresiranima čime se bavimo. Za što se inače zalažete? Pa za razvoj BMX-a, koji je mladi olimpijski sport za koji fali infrastruktura u Hrvatskoj, i pokušavamo to dići na sljedeću razinu. Milčecovi dani obilježavaju se na datum smrti Zvonimira Milčeca, koji je cjelokupni književni i novinarski rad vezao uz glavni grad Lijepe naše. Važno je naglasiti da je Milčec uz to i apsolutni rekorder u objavljenim podlistima i kolumnama o Zagrebu, koji je pisao više od 50 godina. Stvar je u tome da, evo sad što je rekao gradonačelnik, sloboda je šta već je, tata je bio takav i vrlo spontano i slobodno je cijeli ovaj događaj napravljen. To sam htjela tako jer mi taj dan obilježavanja smrti ne bi trebao biti tužan. Tata i dalje živi i evo zato smo ovdje i zato je sve veselo. Knjige Zvonimira Milčeca svjedoče o svakodnevnim, nepretencioznim, ali i vedrim preokupacijama autora. Pješak u Zagrebu, Galantni Zagreb, Zagrebačka linija fronte, Od Zagreba su ljepše samo Zagrebčanke, Zagreb je inače lijep i Volite li Zagreb? Većina knjiga izašla mu je u ponovljenim izdanjima, a prevođen je na nekoliko svjetskih jezika, među kojima su ruski, poljski, engleski i njemački. Pojedina njegova djela poslužila su i kao predlošci za televizijske serije, igrano dokumentarne filmove te kratke umjetničke filmove. Ljudi umiru kad umru njihova djela, citirao je Nobelovca Ivu Andrića gradonačelnik Bandić, te time poručio da će Zvonimir Milčec živjeti vječno, jer su njegova djela ostavila neizbrisiv trag na sve generacije, ne samo u Zagrebu, već i u cijeloj Hrvatskoj. Planinarsko društvo Zagorske steze i Zaboka obilježilo je 15 godina od svog osnutka. Svečano je bilo i na njihovom planinarskom gruntu na Piclju, gdje se okupilo 100 planinara. Tom prigodom su podijeljene diplome polaznicima planinarske škole te dodijeljena priznanja Hrvatskog planinarskog saveza. Zabočki planinari iz Planinarskog društva Zagorske steze proslavili su 15 godina rada kroz koje su postali jedna od najmasovnijih zabočkih udruga s 200 članova. Kao mlado planinarsko društvo da smo tih 15 godina uspjeli pripremiti i odškolovati 9 vodiča raznoradnih kategorija, znači od kategorija visokih planina, zimskih uvjeta do vodiča standarda. Odškolali smo petoricu markacista koji uređuje staze ne samo po našim brigima, nego i na Sjevernom Velebitu nacionalnom parku. Ovdje u našem parku, našem poučnom parku Picelj, evo, izgradili smo jedan autohtoni park koji je jedinstven u Zagorju, a možemo reći među planinarskim udrugama jedinstveno u Hrvatskoj, jer smo jedino planinarsko društvo koje je sagradilo svoj park sa autohtonim zagorskim drvećem, biljem i podrastom, podijeljeno na 60 parcela. Iza nas možete vidjeti i planinarski dom, jer ovdje prije 15 godina nije bilo ničega. To je bila šikara našim radom, našim trudom, normalno i uz objektivno sponzoriranje grada, općine, županije, raznih udruga i donacija raznih privatnih osoba. Evo, uspjeli smo sagraditi dom i to je dom jedan od najljepših u Hrvatskoj i 2012. godine je proglašen za najljepši dom u Planinarskom savezu HPS-a. Tako da imamo sve korektno napravljeno. Jedni smo vlasnici i zemljišta i planinarskog doma. I možemo tu ugostiti razne planinarske udruge, kao i djecu, školarce, u vezi škole u prirodi. I ima se stvarno nešto za vidjeti od našeg lijepog okoliša i našeg Zagorja do našeg grunta i planinarskog doma.
Da li je dom otvoren stalno ili kak ima radno vrijeme? Kad recimo putnik, namjernik, kad dođe, kad može ga vidjeti? Gledajte, vidjeti se može po najavi jer mi smo registrirani, nismo registrirani kao dom, nego kao planarska kuća. Planarska kuća po pravilima HPS-a je otvorena po najavi. Znači ako neko može nazvati broj koji stoji na našim stranicama, mi ćemo doći otvoriti dom, pokazati sve sadržaje, ili ako će dolaziti grupa, možemo im pripremiti noćenje, pripremiti nešto za pojesti, ali još uvijek potrebne najave, jer za sad još uvijek nema nekakvih potreba da bi dom bio stalno otvoren. Nismo, nažalost, nismo u nekakvoj planini, gori, koja bi bila jako, jako interesantna za nekakve veće planarske pohode, ali nadamo se da će ljudi iz naše okolice, iz Zagreba i Zagorja, prepoznati ovo kaj smo mi napravili tu i da će nas doći posjećivati, a mi ćemo biti tu da im otvorimo i pokažemo. Spomenuli ste da se može prespavati. Koliko osoba može prespavati u domu? U domu imamo skupni ležaj za 35 osoba i dolje imamo sanitarni čvor, tako da bez problema mogu ljudi u jednom lijepom ambijentu prespavati. Ovaj dom je na stvarno lijepom brijegu i događaju se kroz godinu, dosta ima zanimljivih manifestacija ovdje, pa koje su to? Pa evo, imamo jako tjesnu i dobru suradnju i sa ansamblom iz Zaboka, s njima organiziramo uprizorenje Jurjeva, već treću godinu sad za redom će biti, evo pozivam i gledatelje vaše, bit će uprizorenje Jurjeva u subotu poslije 18 sati sa jednim velikim krijesom, sa svim onim plesovima i pjesmama koje idu uz Jurjevo. Na Zagrebačkom velesajmu, osim sajma gdje su bili predstavljeni najnoviji trendovi u automobilskoj industriji, održan je sastanak ljubitelja davno zaboravljenih starinskih automobila. Stari kabrioleti visokog sjaja podsjetili su na neka davna vremena. U organizaciji Hrvatskog saveza povijesnih staromodnih vozila grada Zagreba i Zagrebačkog velesajma, kolona oldtimera koja se kretala od glavnog zagrebačkog trga pa sve do velesajma, pokazala svoje davno zaboravljeno ruho i bezvremenski sjaj, te oduševila slučajne prolaznike i posjetitelje sajma automobila. Recite nam nešto više o ovom vašem automobilu, oldtimeru. Pa, Fičo, zastava 850 iz 85. godine. To sam negdje kupio prije nekakvih 9 godina i onda sam s tatom u stvari složio auto. Stavio u nekakvoj štali, došao sam do njega slučajno preko familije. Neko je doznao da kod jednog limara ne stoji i onda kad sam ga došao pogledati, tak nije baš bio obećavajuć. Ali onda smo se primili posla i složili auto. Ovo je Opel Manta iz 1973. godine. Imam inače više oldtimera doma. Bavim se time od malena, zanima me to. Uživam u tome i tak, šrafim po tome cijele dane i tak. Strast je počela od malena, imali smo fičeka nekad pa tak počelo. Kupljen je otprilike recimo prije 2 godine, moj muž Dominik Butković, on je zaljubljen u oldtimere, znači bil je već preuređen dosta, uložilo se još nešto. Imao je prije toga furgona i iz nekog razloga je prodao, znači svidio mu se ovaj spaček oldtimer pa je kupio njega. Koliko je jaka ljubav prema starim automobilima svjedoči i činjenica da vlasnici automobile neće prodavati, već samo nadograđivati kolekciju. Odakle uopće ideja za kupnjom jednog starog automobila? Odakle ideja? Pa to valjda još od staroga i od dede. Oni su tak imali, vole aute, volili su aute i onda sam valjda to ja naslijedio od njih. Ne. Osjećaj vožnje u oldtimeru je jedinstven, no vlasnici ovih bezvremenskih limenih ljepotana slažu se da se vožnja u njima ne može opisati riječima. To se jednostavno mora doživjeti. Kakav je osjećaj impresije vožnje u ovakvom jednom starom automobilu? Dobar je. Sve glasno, onak, ne znam, tvrdo, lupa, škripi, benzin se osjeti iza, ali to je dio toga, to je čar.
Sudjelovanje u ovakvim sastancima uobičajena je stvar za vlasnike starinskih automobila, a ovaj susret samo je jedan u nizu. Sudjelujem puno puta godišnje, ovo je sad opet autošov, bili smo pred 2 godine. Isto ovdje na ovome mjestu ovako zgodno idem praznim susretima po Hrvatskoj, po Sloveniji, po Austriji, po svijetu. Sudjelovat ćemo uvijek i jako nam se sviđa ti skupovi oldtimera i idemo na skupove gdje se ide na izlete i želimo ići na neka putovanja sa oldtimerima, jer smo zaljubljeni u oldtimere. Išli smo u Samoborsko gorje, recimo po Sljemenu smo se vozili i gdje su god bilo okupljeno. Sudjelujem koliko stignem ovak na nekakvim događajima, tako da evo sad smo se okupili malo iz Fičo kluba, pa napravili džir po gradu i došli tu. Dolaskom toplih dana, atraktivni limeni starinski automobili sve će češće sudjelovati na ovakvim skupovima, te svojim šarmom uveseljavati slučajne i namjerne prolaznike. U Izlet Ekspresu svakog vam tjedna najavljujemo manifestacije koje slijede. Stoga u rubrici Idi pa vidi pogledajte koje zanimljive događaje možete posjetiti. Smotra kazališnih amatera Krapinsko-zagorske županije 23. po redu je jedna od manifestacija koji nije prvenstveni cilj odabir kazališne predstave za nastup na višoj razini, već prilika da se na jednom mjestu okupe kazališne družine te da se njihov rad predstavi široj javnosti s jedne strane, a s druge strane stekne uvid koliko se napredovalo i razvio kazališni amaterizam. Osim prezentacija samih skupina, smotra je prilika da se vrednjuje njihov rad od strane profesionalne struke. Drama ima moć da razvija ključne kompetencije u koje spada i socijalna i interkulturalna komunikacija. Drama nas uči da je čovjek ono što radi. 23. smotra održat će se u Zaboku u osnovnoj školi Ksavera Šandora Đalskog 22. travnja 2018. godine s početkom u 14 sati. Smotru, odnosno družine, pratit će i izvršiti prosudbu redateljica kazališna filmska i TV glumica Barbara Roko. Puhački orkestar Zaprešić je ove godine domaćin smotre Puhačkih orkestara Zagrebačke županije. Brojni orkestri susjedi dolaze se predstaviti i ovoga puta, među njima je dječji orkestar Puhačkog orkestra Zaprešić koji po prvi puta nastupa na smotri i natječe se u D kategoriji. Osim natjecateljskog dijela bit će i onaj revijalni na kojem možete čuti naše goste orkestar Avije Slovenije i naravno Puhački orkestar Zaprešić od orkestra pod dirigentskom palicom renomiranog slovenskog maestra Mire Saje. Uz domaćine nastupit će Limena glazba Kuda Sveta Ana iz Rozge, Limena glazba Vrbovec, Limena glazba Kuda Preporod iz Dugog Sela te Puhački orkestri DVD-a Domagović, DVD-a Gornji Desinec, DVD-a Stankovo te DVD-a Petrovina. Ulaz je besplatan. Još jedan Izlet Ekspres priveli smo kraju. Nadam se da ste uživali u svim pričama koje smo pripremili za vas i da smo vam na trenutak dočarali duh zanimljivih manifestacija. Svakako ih posjetite i zabavite se. Podsjećam vas kako nam svoje ideje, prijedloge i priče možete pisati na našu mail adresu izlet.ekspres@mreza.tv, a pratite nas i na portalu u videoteci Mreže TV. Nove, zanimljive priče donosimo vam i sljedeći tjedan, a do tada uživajte u ostatku tjedna. Lijep pozdrav!